Ulazni hodnici obično svima zadaju probleme jer u iznimno malom prostoru s puno vrata treba smjestiti prostor za odlaganje odjeće, obuće i ostalih stvari, a pritom ga stilski povezati s ostatkom stana. Maleni prostori uvijek su izazov za uređenje. Upravo jedan takav danas uređujemo. Širina hodnika od 1,20 m i vrata ne ostavljaju nam puno prostora za igranje. A potrebno je osmisliti rješenje koje će vlasnicima osigurati ormariće za cipele, vješalice za jakne i smjestiti tabure ili klupice za sjedenje. Od nekoliko idejnih rješenja izbor je pao na otvorenu varijantu s klupicom, vješalicama i prostorom za cipele. Sada je potrebno odabrati materijale. Bok, Mladene. Bok, Mirjane. Evo mene opet novi projekti. Drago mi, bili smo vrijedni. Super. Znači ovako, sada se radi o malom hodniku koji je jako uzak. Ovo je prihvaćen idejni projekt. Dakle, ovdje smo smjestili panel sa vješalicama za garderobu. Imamo klupicu za sjedenje sa dvije ladice i ovaj tu dio za cipele. Sad bih ja htjela nekakav bijeli, zanimljivi iveral, ali da nije običan bijeli iveral, ako ima tako nešto. I htjela bi još ovdje nekakav novitet staviti. Voljela bi vidjeti sad šta imaš. I na kraju, naravno, mi fale još i vješalice i ručkice, pa sam došla sve izabrati. Može. Bijeli imamo jedan stvarno poseban drugačiji, njega ćemo kasnije. Ja bih sad prvo da pogledamo dekor koji predlažem za ovaj detalj. Tu bih predložio nešto iz ovih potpuno novih, hrast Highline, ali potpuno drugačiji hrast od svih do sadašnjih. Ima efekt četkanog drva, znači hrapav je. Samim bit će otporan i trajan, a mislim da će i dosta podignuti tu malu garderobu. Super, mi ove pruge možemo postaviti ovako i na drugu stranu. I vodoravno i okopi, to stvar je vašeg izbora. Super, još molim te, pokaži mi bijele da vidim da li se odgovara. Idemo vidjeti bijele. Evo ga, tako je, predložio bi ove dvije bijele, znači jedna ovako sa ovim dubokom strukturom, sa efektom stare boje, slojeva stare boje, ili jedna ovako sa geometrijskim linijama, čisto drugačija bijela. Meni se ova više sviđa uz ovo, ovo mi je odlično, to je tako otprilike kako sam se zamislila. Sad bih voljela još pogledat ručkice i vješalice. Idemo vidjeti ručkice. Kad su materijali odabrani i namještaj izrađen prema nacrtu, krećemo s montažom. Svi elementi naslanjaju se na bijeli panel s geometrijskom strukturom, na kojem se nalaze i vješalice za kapute. Za izradu ovakve kompozicije potrebno nam je jedan dan u proizvodnji i otprilike 2 sata na samoj montaži. Element je izrađen u kombinaciji dva materijala te su korišteni gras okovi, što je od iznimne važnosti za trajnost samog namještaja. Ormarić je spreman za korištenje, a prostor ćemo oplemeniti s nekoliko dekoracija. Kompozicija za hodnik je gotova. Dugačka je 1,60 m i čine dvije izlačne ladice za sitnice potrebne za održavanje cipela. Klupica, tri ormarića za cipele, prostor za vješanje kaputa i jakni, te otvorene police za odlaganje šešira, torbi i slične stvari. Da bi hodnik dobio finalni izgled, potrebno je urediti prazan zid, te postaviti tepih i jastučiće za sjedenje, koji će prostor utopliti. Kako je prostor uzak, za zid sam odabrala okvire za slike koje ćemo pravilno rasporediti po zidu kao suprotnost nepravilnoj kompoziciji na suprotnoj strani. Ovaj mali ulazni prostor maksimalno je iskorišten, a prostor je ostao svjetao i otvoren, baš kao što su vlasnici poželjeli.